I pozdrav, dragi moj. Večeras radimo jedno čitanje koje kaže značka. To nam je tema, značka. Znači, kad imamo značku neku na revijeru, jeli? Ne znam, jeste li skupljali nekad značke? Prije se skupljale značke. Ne znam, bilo je lijepih značkica. I to će nam bude tema, kako sam se sjetila tih značkica. To se skupljalo nekad davno u Titino doba i bile su razno razne značkice, onako prekrasne. E sada imamo četiri karte, karta broj 1, karta broj 2, karta broj 3, i karta broj 4, pa ćemo da pokušamo nekako da odgonetnemo šta je to vaša značka na reveru. Jeli? Krenut ćemo odmah sa čitanjem da ne gubimo vrijeme, pošto uvijek četiri karte malo duže traju. Ja ću probati malo da požurim, da skratim. Jeli? I karta broj 1, vaša značkica na reveru je nekako, pogledajte, kao da nekako imamo jednu energiju koja jeste nekako u nekom miru, ali opet postoji neki nemir, jer kad smo u miru onda nekako odmaramo, ne želimo ništa, ne gledamo u nebo, znate. Ona kao da je nekako ima pogled u nebo, gleda u nebo kao da ipak nešto tu postoji, nešto želi, postoji neke želje. Uvijek nekako kad nešto želimo da se desi ili imamo neke želje, snove, kad sanjarimo, kad želimo da nešto nam lijepo bude, nekako gledamo u nebo, želimo da nas nebo obraduje, to jest Bog, ako vjerujemo u Boga ili u šta god da vjerujete, ovdje kao da ipak nekako taj pogled je značajan, pogled gore. Bez priče, kao da u mislima nekako gledamo u nebo. Znači, nešto tu mi želimo, zamišljamo. Takve su tu energije. Jer ova energija da smo nekako relaksirani u totalnom nekom miru, kao da je okrenuta na opačke ovdje, nismo baš sami sa sobom u miru, jel? Ona je totalno nekako mirna, ona ovdje kao da radi jogu, jel? Kad radimo jogu, onda imamo taj unutrašnji spokoj, unutrašnji mir, duševni mir. Jednostavno smo, jel, u nekoj toj fazi, ništa nas ne opterećava ovdje u ovoj energiji. Međutim, kad je to okrenuto na opačke, kao da ipak nemamo nekako tu relaksaciju, nismo relaksirani u našim energijama, nismo mirni u našim energijama. Energije nekako kao da su nam malo uzburkane, jeli? Ne možemo da budemo mirni iz nekog razloga, kao da postoji ipak neki nemir u nama i zato nekako kao da gledamo u nebo, da nešto nam se riješi, da se nešto završi, jer ovdje smo u nekoj energiji koja kaže stalno nešto produžavamo, kao da nešto produžavamo, a ne želimo produžiti. Naprimjer, produžavamo biti, na primjer, u nekoj vezi s nekim, bilo to u ljubavi ili bilo gdje, a ne želimo to. Nije nam baš lijepo u tom društvu, nije nam udobno, nije nam ugodno, ne osjećamo se nekako dobro, ali ipak ostajemo nekako, kao da se nadamo nečemu, da će nam biti ljepše. Na primjer, u ljubavi kao da imamo partnera s kojim stalno nekako produžavamo, ali nismo zadovoljni. Iako mi to nešto produžavamo, nekako kao da to nazor radimo s nadom nekom da će ta naša ljubavna veza, na primjer, biti ljepša, jel? Sutra će biti ljepša, preko sutra, sutra će biti bolje, preko sutra, i stalno nešto produžavamo i kao da ti produžeci, znate, kao u fudbalu, jel, oni produžeci nekako i nisu baš tako ugodni, zbog toga neki nemir tu, kao da postoji neki nemir, jel. Pa šta god ovdje nekako produžavamo, bilo to u ljubavi, u prijateljstvu, na poslu, nekako samo pravimo neke produžetke.
i kao da stagniramo u tim nekim energijama, kao da nam sve nekako stoji, imamo osjećaj da sve stoji, mi stojimo, produžavamo neku situaciju gdje može biti vezano za ljubav, za financije, za posao, za prijateljstvo, za, jer sve nam ovdje nekako stoji, sve nam je u nekakvoj fazi, ništa se ne miče nekako. Nema pomaka nikakvih, jer ovo je jedna energija obješena koji samo tako visi i mnogo razmišlja. On mnogo razmišlja, mnogo nekako mu je stvari u glavi, ali nema energije u sebi, nema pokreta, ništa se nekako ne dešava, sve je isto kako jeste, sve je nekako isto i sve tako nekako stagnira. Ovdje sljedeća energija su nam neki izbori, nečiji izbori, kao da stalno razmišljamo u toj nekoj stagnaciji, jeli, o nečijim izborima ili o svojim izborima, jeli, jer ovdje imamo mnogo nekih izbora, ovdje stagniramo u tome, da li mi razmišljamo o svojim izborima ili o tuđim izborima, jeli, na primjer o partnerovim nekim izborima. Kao da ovdje jednostavno nekako nas to zamara, muče nas ti izbori. Ovo je karta izbora, mogu nas proganjati u glavi izbori i mogu nas proganjati u glavi, znate, sve ono što nekako naš život, neke iluzije, na primjer, ili neki poroci, sve što nam život nekako zatumba, jeli, ovdje smo zatumbani u neke poroke, na primjer, pa razmišljamo o njima. Kako da ih se riješimo, ili nečiji pogrešni izbori, kako neko da jednostavno nekako te pogrešne izbore da ukloni iz svog života, ili razmišljamo nekako o nekoj vrsti stagnacije u nečemu što nam je, na primjer, obećano, a ne dešava se, i ovo se zove iluzija, kao da živimo nekako u nekoj zabludi, u nekoj iluziji, jeli. Takve su nam tu energije i kao da ova karta konstantno stoji tu i danas i sutra i juče i bit će sutra tu neki izbori ili nečiji izbori, nečije, ne znam, nečiji poroci, ali možda neko ima poroke ili pogrešne izbore ili jednostavno te zablude. Neke zablude, a sljedeća energija kaže kao da bismo trebali da odemo. Da napustimo neku situaciju, kao da razmišljamo o tome i ovdje, to nam je nekako kao ta značka na reveru, mi stalno nešto produžavamo, a kao da bismo trebali otići, najiskrenije. Jer ovdje jednostavno nismo negdje sretni, nismo zadovoljni. Naprimjer, na poslu previše radimo, premalo smo plaćeni, nekako situacija na poslu je, ne sviđa nam se, nismo sretni, nismo ispunjeni, nismo zadovoljni. I onda odlazimo. U ljubavi isto tako. U ljubavi ne dobijamo dovoljno ljubavi. Nesretni smo u ljubavi. Ne, jednostavno ljubav ne funkcioniše. I mi odlazimo. Tako nekako i kad pomažemo ljudima, ljudi su nezahvalni. Onda nam je i to nam dojadi biti dobar i pomagati nezahvalnicima. I onda odlazimo. Pomažemo ljudima kojima pomoć nije potrebna. I onda shvatimo da smo, jeli, tu nekako pretjerali, onda odlazimo jednostavno ovdje, kao da želimo da odemo, da napustimo nekog i neku situaciju. Koga bi mi željeli ovdje napustiti? Sljedeća energija nam je nekako dočarala tu osobu. Ovo je osoba, muška energija, na primjer. Može biti ženska, ali ovdje je izašla kao muška energija, tako ćemo čitati. Ovo je osoba koja želi pažnju samo za sebe. Ovo je jedan zao čovjek, tako karta kaže, zlobna muška energija, jako nervozna osoba, jedan osoran muškarac, nekako nesposoban da sebi postavi cilj i da donese prave odluke. Šta god nekako on poduzme, protivnici ga lako ospore, može biti jako lukav u poslovima ili u poslovnim odnosima, krijući namjere nekako iza nekog konkretnog nastupa. On je jako nepravedan, ovdje imamo nepravdu, diskriminaciju, potrebu da izrazimo našu emociju, na primjer,
Ovdje karta vas upozorava na manipulativnog tamnijeg muškarca sa nečasnim namjerama također. Na radnom mjestu kaže karta budite na oprezu jer bi mogli biti izloženi diskriminaciji. Ako nekako pravovremeno reagirate, situacija će se okrenuti u vašu korist. Ukoliko pretrpite neku nepravdu, bilo u poslu, bilo u privatnom životu, bilo u vezi ili bilo gdje, savjet karte je da potražite pravnika kako bi pravda bila zadovoljena čak i na sudu. Ovdje ako imate nekog ovako nekako zlobnu, manipulativnu, zlobnu energiju, čak ovaj kralj nekako je jedan lažljivi kralj. Jer on kad je okrenut na uspravno, on govori, ali govori istinu, ali kad je okrenut na opačke, on laže. On je neko čije riječi ne možemo da uzmemo za ozbiljno. Može biti jedna energija, na primjer, ako je u ljubavi, ako je ovo partner, može biti jedan partner koji je igrač, koji nekako vas vara u ljubavi, na primjer, osoba koja je napravila neke tamo pogrešne izbore u ljubavi, odlazi, dolazi nekako kao osoba koja je zlobna, želi pažnju samo za sebe i radi sve ono da dobije pažnju samo za sebe, ako je to partner, onda definitivno jedan nevjerna osoba, nevjeran jedan partner. Ako je negdje na poslu, onda ova energija nekako kao da pomoć totalno izostaje. Ovo je energija koja želi da radi samo za sebe, ovdje, za svoju dobrobit. Obično nam je ovo jedan jahač koji voli da pomogne, ali uz ovakvog kralja on pomaže samo sebi, zato što je tu sebičan, imamo tu sebičnost i nepravdu, diskriminaciju, osoba koja je spremna to nekako da uradi na radnom mjestu, ako je to nekako neko na radnom mjestu. I s ovom energijom nekako nigdje ne možemo da doguramo, jer ova energija ništa ne poduzima. Naprimjer, ako vam je obećala na poslu da će biti nekako bolje i da će vam dati bolju platu, neće se to desiti. Ova osoba će uzimati jednostavno novac za sebe, vas će malo isplaćivati. Ako je u ljubavi, onda je ovo osoba s kojom ništa nećete dočekati, ništa dobro da dođe, jer ova energija će stajati i stajala je u jednom mjestu i stoji sada u jednom mjestu i stajat će u budućnosti samo u jednom mjestu. Nigdje se ne mrda prema vama, glede nekog boljitka, znate, jer on nam je nešto obećao kvalitetno da će nam donijeti, ali trenutno stoji i posmatra, I onda kad se pokrene, to će da nam stigne, jest da ćemo čekati, ali će stići. Međutim, ova energija se neće nikad pokrenuti, ovo što nam je obećala, nikad nam neće stići, nikad neće dati, nikad se neće desiti, nikad se neće ostvariti, jednostavno što god da nam je tu nekako obećala da će nam dati. Lijepu vezu, na primjer, nešto više u vezi, to se nikad neće desiti. Ako je obećala vjernost, neće biti vjerna, ako je obećala brak, neće se desiti brak. Šta god nam je ovo neko obećao, ovo je kvalitetno, značajno, fino, to se neće desiti. Jednostavno, ova energija to neće ispuniti prema vama. I ovdje kao da karte nekako kažu kraj, kao da vas ova energija upravo s takvim ponašanjem nekako povrijeđuje, rastužuje. Ovdje smo očajni, ovdje je kraj nekako. Ovdje je definitivno kraj, želimo kraj, dešava se kraj. Ovdje imamo osjećaj da nam neko zabija 10 mačeva u leđa. Sve nekako u leđa. Osoba koja nam radi nekako iza naših leđa. Osoba koja nas povrijedi kako nekako, znate, na jedan ružan način, sve nekako okolo kole. Ovo je energija koja će nas povrijediti, ali neće nas gledati u oči, sve će da radi nekako po nekim ćoškovima, neće biti hrabra da nam to kaže u oči, već će nas povrijediti nekako na jedan jako ružan način. Tako ja to vidim, povrijedit će vas i sa druženjem najiskrenije i u društvu i
nešto što je vezano za druženje i ovdje imamo laži, ovdje vas neko laže, petlja, laže vaše društvo također i vas, ovo je neko ko ima tamo ljubavni trokut, na primjer, neko ko je stalno negdje u nekom društvu, ovdje stalno imamo te čašice, možda neko ko voli popiti čašice i ovdje imamo te laži, imamo nepredviđenosti, nerazumijevanje, jako lošu komunikaciju i u društvu i sa vama i bez društva i nedostatak jednostavno jasnoće, ovdje imamo neodgovornost, nemar i sa svim tim vas ova energija povređuje. Ovo je neko ko jednostavno izlazi sa drugim osobama, jeli? Neko ko vas vara, neko ko vas može povređivati i s tim, a i nekako kroz druženje i kroz društvo. Karta kaže dobro promislite bilo kakve prije neke akcije, kao da trebate dobro da promislite šta trebate da radite ovdje. Prije nego što nešto odlučite, nešto uradite, dobro promislite kako ćete to uraditi, šta ćete uraditi, ako ovdje se dešava taj kraj, ta povređenost, kao da morate smisliti kako to da uradite. Ovdje nekako kao da propuštate mnoge prilike koje vam se nude upravo zbog ove energije s kojom nešto produžavate. A kao da imate možda i šanse i prilike, kao da vam se nešto može i nuditi konstantno, nekako da i tad bi vam život bio bolji da nešto prihvatite. Naprimjer, ako imate taj loš posao, možda vam se nudi neki bolji posao, vi ostajete. Ako imate lošu ljubavnu vezu, možda imate šansu da idete, da se družite, da s nekim drugim, jel, a vi to ne radite, vi nekako produžavate s nekim ko to ne zaslužuje, da bude nešto produžavano. Ova karta upozorava vas nekako u svakom aspektu života. Ovdje treba mala doza, kaže, nepovjerljivosti je potrebna ovdje. Ne možete imati povjerenje ni u društvo, ni ova osoba nekako s kim se druži, ni vi s kim se družite ovdje. Jednostavno, ne trebate sve da vjerujete, jel, jer nekako tu imamo povrijeđenost. Ovaj neko neće nikad ispuniti svoju riječ, ono što je obećao, i to će vas nekako ovdje rastužiti, povrijeti. A nešto što je vezano za društvo, najiskrenije, ovdje imamo jako lošu komunikaciju. Neko vas laže, neko, na primjer, u ljubavi, neko definitivno ima pored vas još nekih osoba, još se s nekim druži, najiskrenije, i to sve vam nekako zadaje tu nekako bol, patnju, razočarenje. Ovdje smo definitivno razočarani i ovdje je kraj, znate, ovdje želite da odete, ovdje kao da trebate nekog da ostavite, a vi još uvijek to niste uradili, to vam nekako visi kao značka na reveru, jel'i? Ili negdje na kaputiću, na majici, nekako, i kao da se nadate bit će nešto bolje, međutim neće, tako energije kažu, neće biti bolje, jer nekako ako je osoba prema vama ovakva do sada, bit će i od sada, i to jednostavno moramo da shvatimo, jer ne mogu se ljudi, ne mogu nam prema nama biti loši, onda da se mi nadamo odjednom da će svanti dan, da će biti prema nama dobri, ali to je nemoguće. E sada, kad vas neko voli, uvijek će biti dobar prema vama i uvijek ćete nekako, jel, biti sretni, a to je živa istina. E sada karta broj 2, ovdje nekako imamo zimu, imamo sreću, pa imamo tu značku, jel, kaže zima i sreća od zime, neka zima je nešto bitna za vas, važna, taj period, zimski period, nekako pogledajte, nešto lijepo. Usred zime iz snijega je ovdje iznikao neki cvjetić, i onda tu pogledajte tu te radosti, nešto za zima je za vas nešto bitna, značajna. Ne znam, jel ste rođeni na zimu, jel? Zima je nešto, nešto ćete znati šta je zima bila za vas. I ovdje imamo tu sreću, kao da vam je nešto zima donijela neku vrstu sreće najiskrenije. I šta vama nekako može visiti na reveru i kakva nekako značka,
je nešto što je od zime neka sreća, jel? Kao da ste od zime nekako doživjeli transformaciju. Na zimu ste nešto otpustili. Otpustili ste osobu, napustili ste posao, napustili ste ljubavnu vezu, nešto ste otpustili, sami sebe ste otpustili, napustili. Jer ovdje kaže pustiti. Možemo sami sebe promijeniti, znate. Ovo osoba koja sama sebe mijenja, pogledajte. Stara ja, nova ja. Je nekako stari mi, kad otpustimo stare nas, mi se rodimo kao novi mi, jel'i? Šta to znači, na primjer, u životu, evo ovdje budemo nekako predobri, to nam bude konstantna naša greška i onda mi odlučimo da se malo promijenimo. Znači, odlučimo da malo zavrnemo pipu naše dobrote i automatski odbacimo ovaj jedan dio od nas i mi smo druga osoba. Znači, nećemo tako lako, jel, biti predobri, nego ćemo nekako, jel, biti umjereno dobri. E tako nekako. Automatski smo odbacili taj stari dio nas. E, kao da ste nešto na zimu otpustili jednostavno. I ovdje kao da ste otkrili svrhu vašeg života. Ovdje ste nešto otpustili, nekog otpustili, a onda ovdje otkrivamo svrhu našeg života. Naprimjer, dali smo otkaz i otkrili smo novi posao koji ćemo da radimo. I pronašli smo se u tom poslu, jeli, pronašli smo ono što želimo, ono što volimo, ili u bilo kojoj drugoj životnoj situaciji, to nas je nekako usrećilo, znači to nam je donijelo sreću i to je ta neka naša značka na reveru. Ovdje imamo karte koje kažu, ovdje se za sebe izborimo, borimo se za sebe, za svoje stavove, ovdje imamo gardu u ovoj karti, ovdje 10 ljudi može ispod nas dole da nam nešto pričaju, da nam govore, da nam savjetuju, da nam ne, mi ovdje želimo ono što mi hoćemo, tu se borimo jednostavno za sebe, jeli, u toj karti. To je karta odbrane, ovdje u ovim 7 štapova ne dozvoljavamo nekako drugima da nas u nečemu, na primjer, ometu, da nam promijeni mišljenje, jer ovdje imamo ličnu vrijednost, ovdje imamo tu odvažnost, imamo ličnu vrijednost, hrabrost, kako u akciji, tako u mišljenju. Ovdje nekako trebamo maksimalno iskoristiti slobodno vrijeme. U ovoj karti su nam potrebni akcija, promjene. Ovdje se dešava akcija, dešavaju se promjene. Ovo je karta, na primjer, sportista i onih koji su primorani da brzo odlučuju, onih kojima predstoji veliki napor. Ovdje, na primjer, nekako bavimo se sportom ili nekako naporno, na primjer, radimo. U ovoj karti nemamo razloga za gubitkom samopouzdanja. Ovo je jedna karta koja kaže, pred vama su ugodna iznenađenja, pokloni, poslovna podrška, nekako proširenje poslova, sređenje uvjeta, nekog ugovora. Kao da neko čekanje, neke nedoumice prolaze, sve nekako negativno prolazi. Ovdje imamo odbranu, imamo borbenost, zauzimamo se za ono što vjerujemo ili za ono što volimo. Ovdje nekako smo i emotivni i dominantni, dominiramo situacijom, dominiramo našim životom. Ovdje imamo slobodu, nezavisnost, učenje, kreativnost. Ovdje ako smo u nekom konfliktu, jednostavno ćemo da budemo pobjednici, izlazimo kao pobjednici. Ovdje nam se stvari odvijaju na način kako mi želimo. E tako nekako. Jedna karta borbenosti. Ovdje kao da čak za neke od vas kao da štitite čak i djecu. Ovdje štitimo djecu, štitimo. Djecu, zalažemo se za našu djecu, naporno radimo, na primjer. Jer 6 čašica nam je dijete, djeca, kao da ovdje imamo taj naporan rad, štititi djecu, brinuti se o djeci, baviti se nekako, ne možda nešto radite što je vezano, na primjer, za djecu također,
jer takve su nam tu energije, kažu nam šest čašica. Također šest čašica nam je energija prošlosti, kao da ne želite nekako da prošlost utiče trenutno na vaš život, kao da se ne želite baviti više prošlošću, jer ovdje se borimo s tom prošlošću, ali želimo nekako da ta prošlost ostane negdje u nekoj stagnaciji. Ovdje kao da ne želimo da nas dotiče nekako ta prošlost, ovo je karta prošlosti, želimo nekako da nas ne dotiče. Jest, mi o njoj razmišljamo, ali ne želimo da, da utiče nekako na vas. Ili ovdje blokiramo nekog iz prošlosti, osobu iz prošlosti. To može biti osoba u ljubavi ili ne znam, neko ko je vezan za porodicu, na primjer, neko koga smo osjećali kao srodnu dušu, jer ovo je karta srodnih duša, jeli? I ovdje imamo nekako tu stagnaciju, sve je stalo, ništa se ne dešava. Znači, s nekim iz prošlosti ne želimo kontakt, ne želimo pričati, ne želimo razgovarati. Ovdje smo otpustili nekog, definitivno, ovdje smo nekog otpustili i ne želimo nekako s njim više da kontaktiramo. Kroz sve to, kao da vam se probudila intuicija, kao da se nešto desilo i kao da postajemo ovdje nekako jako intuitivna jedna energija, jer visoka sveštenica nam kaže intuicija, ovdje po svojoj volji biramo da budemo sami, jeli, ovdje se po svojoj volji smo sami, našim izborom smo sami i nekako kao da nam se budi intuicija, kao da postajemo jako intuitivni, kao da nekako svijet shvatamo sasvim na jedan drugačiji način. Ona je neko koji je jako zdrav, fizički, psihički, ona ima zdravlje, ona se napaja energijom u meditaciji, u prirodi. Ona je osoba koja jednostavno zna šta je dobro, šta je loše. Ona je energija koja može da predosjeti, osjeti, njoj su tajne pod nogama, znači njoj je sve kao da joj je razotkriveno, otkriveno. Ona jednostavno sve zna. Ovdje imamo čak i kartu koja kaže karta pravde, kao da dolazi nekako pravda, kao da se stvara pravda, jer ovdje nešto smo otpustili kao da zaslužujemo neku pravdu, da li životnu pravdu ili ćemo da dobijemo nešto na sudu vezano za novčiće ili nekretnine, kao da nekako nešto ide u našu korist, kao da imamo predosjećaj da će to da ide u našu korist, kao da znamo da će to da ide u našu korist, jeli? Jer ovdje definitivno imamo sunce i nešto ide u našu korist. Naprimjer, ako smo ovdje otpustili nekog partnera ili nešto što je brak, onda ovdje djeca idu u našu korist, jednostavno na sudu dobijamo nešto, pobjeđujemo, jeli? Ako je neka druga situacija, opet su nam karte iste. Jeli? Znači ovdje imamo tu intuiciju da ćemo da dobijemo nešto na sudu ili sa suda ili od životne pravde, a to je nekako to sunce. Jeli? Sunce i onda ovdje imamo novčiće i sve što je materijalne prirode. Naprimjer, dobijamo neko nasljedstvo, dobijamo pola nečega, dobijamo novac, jako smo sretni u tome. Kao da ovdje jednostavno dobijamo nešto iz institucije, na primjer, što smo očekivali, kao da imamo predosjećaj da ćemo nešto tu da ostvarimo, da dobijemo i dobijamo. Definitivno nas ovdje očekuje jedno sunce, imamo i novčiće, imamo nasljedstvo, imamo sve ono što je materijalne prirode, kao da ide jednostavno u našu korist. Tako nekako su energije koje nas vode u bolje sutra. Znači to kao da nam je nekako sve bolje, ljepše. Šta god da smo ovdje pustili, dali jedan taj dio nas ili neku energiju, osobu, posao, šta god da smo ovdje pustili da ode od nas, kao da smo shvatili jednostavno suštinu našeg života i našeg življenja ili kao da smo otkrili tačno ono što želimo da radimo, na primjer, i dobijamo to zahvaljujući ovom otpuštanju i kao da nekako na zimu je nešto učinilo, da od zime nekako imamo tu sreću i da dobijemo ono što želimo. Nekako je zima bila značajna i bitna i sad nam je ovdje ljetni period, sad imamo to svoje i jednostavno dešava se taj dobitak, to je nekako ili životna pravda ili zaista negdje u institucijama
situaciji ostvarujemo nešto i to nas mnogo usrećuje. Ili čak dobijamo posao. Ovdje dobijamo posao koji, i to nas mnogo usrećuje. Novi posao koji nas mnogo usrećuje, kao da smo mnogo sretni glede toga. Jer opet imamo jednu kartu koja kaže kraj, ali ovo nam je i transformacija. Znači, s ovim što smo otpustili gore, s tim krajem, kao da nam se život transformisao. Jer ovdje je prekrasna jedna transformacija, jeli, uz ovu kartu pravde i pobjeda, jedna velika transformacija. Ovdje imamo škorpionsku energiju, karta smrti, uvijek škorpionska energija. Ovdje kao da, ako ste otpustili osobu, kao da vas neko neće moći tako lako zaboraviti, kao da će vas neko tu vremenski period pamtiti najiskrenije. Možete biti, na primjer, i škorpion u horoskopu, ne mora da znači, ali imamo ovdje tu škorpionsku energiju koja kaže nečemu je kraj, ali nam se život transformiše na bolji. Znači, dolazi sunce, dolazi nam sve ovo što je žuto, što je sunce, kao da nam se život nekako totalno transformisao za 360 stepeni, kako kažu, jeli, velika jedna životna promjena. E sada uz kartu kraja, ovdje kao da se dešava kraj možda nekoj osobi, jeli, nekom poslu ili nekom partneru ili negdje nekoj osobi, kao da je jednoj osobi kraj najiskreniji. A onda imamo i drugu energiju. Ovdje imamo jednu mušku energiju, jednoj muškoj energiji, ovdje kraj i ovdje ostaje nam jedan drugi kralj koji je vezan nekako uz ovu energiju. Može da nam bude, na primjer, da nam opisuje jednu osobu. Jednu osobu, na primjer, koja nekako je, nije se vodila, na primjer, emocijama. Ili nam opisuje dvije energije. Jednog kralja koji je, na primjer, ovo je energija koja ima uniformu tamo gdje radi, jeli? Nosi uniformu tamo gdje radi, može biti jako hladna energija u ljubavi ili nebitno ako je šef, onda je nekako malo strog neki šef, jeli? A onda ovdje imamo drugu mušku energiju koja je drugačija. Jeli? Ovdje imamo nekog koji je jako emotivan, koji je prijateljski nastrojen, ko nas voli, ko nam pomaže. Jednu osobu koja ima emociju za nas i osoba za koju mi imamo emociju. E tako nam nekako karte govori. Ovdje možemo, na primjer, da napravimo kraj jednoj osobi, a nekako druga da bude tu prisutna za nas. Neko koga mi nekako volimo, jeli? Za kog imamo emociju i neko koji ima za nas, na primjer, emociju. Tako ja to vidim. Ako je opisana jedna energija, onda je ovo, ako je opisana kao jedna energija, onda ovdje nekako jedna transformacija se nekako dešava. Čak se transformišemo nekako i emotivno i umno, kako bih ja to rekla. Jel? Ovdje nekako slijedi velika transformacija kako uma, tako i emocija koje u sebi nekako imamo, proživljavamo. Jel? Tako nam karte kažu. Ali ovdje nam je nekako ipak uz ovu kartu kraja stoji jedna energija, dok druga nekako je tu kao da stiže ili je došla nekako ili postoji neko ko nas, nekako ko ima za nas emociju. Dok ova energija nekako nema emociju, vodi se inteligencijom, ova druga energija ima emociju. I ovo je neko ko, jel, koga gledamo, na koga gledamo, koga volimo. Tako ja to vidim. Jedno kao da smo nešto otpustili, a kao da nam je sada nekako stigla neka pravda, jeli, i kao da smo nešto dobili u ljubavi, kao da ste možda dobili nekog ko vas iskreno voli. S jednom energijom je kraj, a to kao da ste dobili drugu jednu energiju. Ako ste otpustili jedan dio sebe, kao da vam je to promijenilo cijeli vaš svijet, jeli, ovdje, i kao da vas je to nekako proširilo i emotivno i umno, jer ovdje imamo
te energije koje nam kažu ovdje smo nekako spiritualni, ovdje nekako smo kao da se budi to treće oko, kao da jednostavno nekako znamo šta će nam se desiti, jeli, u budućnosti, imamo tu moć te vidovitosti, te intuicije, jake intuicije, i ovdje definitivno nešto radi u našu korist. Dobijamo ono što zaslužujemo, tako ja to vidim. Karta broj 2, to je bilo vaše čitanje, to je bila nekako vaša značka na reveru. E sada idemo sa kartom broj 3, kod vas imamo nekako nešto što je, ovdje nekako kao da je nešto magično, jeli? Ovdje imamo tog Pegazusa, to nam je uvijek nekako nešto magično, neobično, neki događaj, nešto što je čudno, neobično. I zaista ovdje kao da skrivate nešto, kao da čutite i skrivate nešto, kaže personalna alhemija, kao da nekako posjedujete nešto što nećete da pokažete drugim ljudima, znate nešto što nećete da kažete drugim ljudima. Pogledajte kako ona ovdje drži ovu svoju svjetlost iz prsa, da joj ne bi ona tako tu zjapila i da ne bi svi vidjeli da je ona posebna. Kao da skrivate neku čaroliju, kao da ste čarobni, po nečemu ste značajni, bitni, kao da, ne znam, možda lijepo pjevate, nećete da pjevate, skrivate to, a možda pjevate baš nekako, baš dobro, na primjer. Ili posjedujete neko znanje koje je nekako neobično, čudno, nesvakidašnje u sebi, ali ne želite da to drugi vide, i poput neke ovdje čarolije, jeli, kao da ste čarobni iz nekog razloga, ali vi to skrivate, ne želite da to neko primijeti, jer odmah nekako imate osjećaj da bi ovdje ruke posegnula za vama, nekako ljudske ruke bi posegnula za vama glede toga, i kao da ovdje pokušavate to da sakrijete. Ovdje imamo opet alhemičara, opet nekako ovdje imamo alhemičara, vi ste osoba koja nešto može da promijeni, znate, alhemičari stave dvije supstance i dobiju treću, znači oni nešto stvaraju, stvaratelji, oni nešto mijenjaju, stvaraju, alhemičar je energija koja može nešto da kreira, neko kreativan, znate, možda ste to naslijedili najiskrenije. Jer ovdje imamo tu alhemiju, a onda imamo, kaže, porodica i pleme. Znate, možda ste naslijedili, možda je to nekako kao da ste naslijedili od nekog iz porodice. Nešto ste naslijedili i nećete to da pokažete. To vam je ta vaša značka, znate. Vi imate jednu značku, ali nekako niste pokazivali, ne želite i nećete da pokažete ni u budućnosti čak to nešto što znate. Vi ste nekako posebni glede nečeg, ali pogledajte kako ste to sakrili. Jest, malo ovdje to vi ruka, malo se to vidi, ne možete baš sve da prikrijete, da sakrijete, ali onu većinu vama kao da skrivate, to, ali to kao da je nasljedno kod vas nekako u porodici, ste imali možda takvu osobu koja je bila, jeli, tu alhemičar za nešto, nešto ste vi posebni. I nećete to da pokažete, ali neko već u vašoj porodici je isto imao taj neki dar koji vi posjedujete. Jedan dar koji nekako odavno vi to imate, ali vi ne pravite glede toga nikakvu akciju. Vi samo stojite i posmatrate. S tim vašim darom vi samo stojite, ništa ne radite, ne pravite nikakvu najiskrenije, ne pravite nikakvu akciju, znate. Vi kao da to nekako čuvate i nećete ništa da poduzmete. Ne znam iz kog razloga, zašto je to tako, zašto vi nećete sad, na primjer, ovo je samo jedan primjer, ako na primjer lijepo pjevate, ali vi baš prelijepo pjevate, vi ne pjevate lijepo ni dobro, nego predobro i premoćno, i zašto nećete da pokažete, kao da je već neko bio nadaren u vašoj porodici da pjeva lijepo, na primjer, ali vi to ne date. Ako ste nekako nadareni za nešto drugo, s nekim posebnim ovdje darom, i to skrivate iz nekog razloga. Zašto skrivate, zašto ne pravite nikakav pomak prema naprijed? Jer ovdje nekako imamo dva novčića,
Ovdje nekako kao da vam je teško da, na primjer, se pokrenete prema naprijed iz nekog razloga. Ovdje imamo poteškoće u savladavanju nekih prepreka. Možda postoje i neke prepreke koje nekako želite da savladate. Možda mislite da će biti nešto negativno od toga, da će se nešto negativno desiti. Ovdje imamo čak i pohlepu, nepoštenje na poslu ili u vezi, ili loša komunikacija, nekako financijske poteškoće. Ovdje kao da nekako moramo, nemamo ravnotežu, kao da smo u nekoj neravnoteži. Pogledajte ovdje, nekako je ravnoteža, potrebno je napraviti ravnotežu, jeli, u našem životu. Ovdje nekako smo totalno u nekom haosu, ali mi stojimo. I ovdje nečkamo se, stalno se nečkamo i kao da želimo nešto da odlučimo, da nekako hoću, neću, hoću li ovaj novčić ili ću ovaj novčić. Ovdje kao da postoji možda čak i nešto dvoje, pa ne možemo da se odlučimo, a potrebno se odlučiti za ovo jedno, na primjer, što ovdje u sebi to nekako želimo sačuvati, jer ovo kao da nešto čuvate i ne date da nekako se to, jel, ispolji. Ali ovdje kao da i donosimo nekako odluku, želimo da donesemo odluku, jel, da se nekako odlučimo, pa da nekako krenemo u to što smo naumili. Vi možda ste jako nekako kreativni, ali kao da vam nešto nekako tu ne da, da to izbacite iz sebe. I sada sljedeća karta nam je jedna karta koja kaže, ovdje nam je nekako stagnacija, jeli, u ovoj karti. Ovdje razmišljamo, ovdje smo posvećeni razmišljanju čemu, nečemu što smo zasadili, pa želimo plodove, međutim ovo nam je okrenuto na opačke. I sada ovih sedam novčića, karta kaže kao da nam nešto kasni, kašnjenje planova, ovdje kao da nam se mijenja, na primjer, raspoloženje naše ili nečije. Ovdje imamo nešto toplo, hladno, nekako podjela nekih dobara, osjećamo neku nepravdu ili podjela nekih dobara. Jeli? Ovdje možemo imati pravne neke teškoće, negativne odluke vezane za nasljedstvo, za nekretnine, umanjenje imovine, podjela, sve nam je nešto oko nekog novca, brige, razočarenja, financijska nestabilnost, nešto što je financije, neka nesigurnost, neka rizičnost, kao da nećemo da nekako rizikujemo ovdje, kao da ne želimo da da rizikujemo u nečemu, na primjer. Ovdje imamo također i nedostatak samokontrole, nedostatak odgovornosti, nekako u ovoj karti, karta kaže nemojte slučajno da se nekako kockate, na primjer. Ili nemojte ulagati negdje gdje ne trebate, nemojte se uvaljivati u neke kockarske dugove, na primjer. Morate pokušati unijeti ravnotežu u vlastiti život. I opet ta ravnoteža, kao da ovdje neka ravnoteža se treba postići u nečemu, kao da stalno karte nekako nas asociraju na tu neku ravnotežu u nečemu, jel? Jer pustinjak na opačke je nekako odustajanje, kao da u nečemu ne želite da se pokrenete, kao da odustajete, povlačite se. Ovdje imamo povlačenje, nazadak, jednostavno. Utjecaj nekako, utjecaj na primjer neprilagodljive osobe, koja zastranjuje ovdje nekako kao da vas neko možda čak nekako odgovara od tog nečeg. Pa onda kao da želite da odustanete, ne želite, želite se povući. Ovdje nekako svi tajni poslovi vas mogu odvesti u zatvor, kaže karta. Kao da ne trebate se, na primjer, u takve vrste poslova ovdje uvaljivati, ali vi, najviše što ja ovdje vidim, nije to ništa zabranjeno. Vi imate neki dar za nešto, ali vi kao da ne želite, kao da
kao da nekako stoji, ne želite da se pokrenete, vi ne želite to da sprovedete u djelo. Jest nešto jako čarobno, divno, krasno, ali vi ovdje kao da sami sebe nekako uzmičete, odustajete i sami sebi pravite neki nazadak, kao da imate jako mnogo potencijala u nečemu, definitivno, 100%. Ovdje kao da sami ste se izolirali, jeli, odbacili ljude oko sebe, nekako osjećate kao da ste sami na svijetu. Ovdje to nema u depresiju u ovoj karti. Jednostavno, ovdje smo nekako usamljeni, osjećamo se da smo izolirani, odbačeni, da nećemo uspjeti. Možda imate osjećaj da nećete u tome uspjeti, da će vas zbog toga ljudi nekako odbaciti ili... Joj, takve su neke ovdje energije. Ali sami ste sebi ovdje najveći neprijatelj. Šta vas briga šta drugi ljudi misle? Kao da trebate nešto da iskoristite što posjedujete, a vi to nećete, jer možda se bojite kako će ljudi oko vas reagovati na to, kako će nekako vas okolina prihvatiti. Kao da se osjećate da ste sami, jel, izolirani, odbačeni, ovdje odustajete od toga i ništa ne poduzimate, a kao da biste trebali. Kao da imate veliki neki potencijal za nešto. Možete biti kralj štapova, možete biti jedan vatreni znak, ne mora da znači, ali vjerujte mi, on je neko ko napreduje. Ovaj kralj je jedan avanturista, on voli posao, on voli biznis, on je uvijek nekako na poslu, jel? On većinu vremena provodi u poslu, u biznisu, u nekom stvaranju, on želi biti broj jedan, on želi uvijek bolju poziciju, bolju, možete da nekako i dobro izgledate, možete biti neko ko ima neki potencijal za nešto, muška energija koja ima potencijal za nešto, ali kao da ste sami sebi ovdje nekako neprijatelj, kao da se i plašite, imate unutrašnji konflikt, bojite se nekako, bojite se nekako da u nečemu nećete da uspijete. Kako su ovdje nekako teške energije, ovdje se plašimo da nećemo uspjeti, plašimo se da ćemo biti nekako razočarani, na primjer, od drugih, da nećemo biti, na primjer, prihvaćeni. Onda imamo tu ovdje nekako kontrolišemo naše, moramo dobro kontrolisati neke naše emocije, jer ovdje nam je karta đavola, znate, ali ovo su najviše strahovi, kao da se plašimo ovdje da nešto pokrenemo, to što smo, što nas ide dobro, znate, vi imate nešto što vam ide dobro, što dobro radite, bilo to da je spiritualne prirode ili dobro pjevate ili dobro, šta god da dobro radite, kao da postoje ovdje strahovi, neka vrsta strahova, najiskrenije, onda imamo taj unutrašnji konflikt ili konflikt s ljudima ili neku vrstu konflikta vezanu za to, jel? Ovdje sumnjamo u sebe, nekako želimo iskontrolisati naše ili ste emotivno nekako, ne znam, kao da dobijate tremu, na primjer, pa zbog toga to nećete. Ovdje nekako teško bi podnijeli, na primjer, neko odvajanje i nekako bi bili mnogo tužni kad bi nekako se nešto tu loše desilo ili kad bi neko sad vama tu nešto to što vam dobro ide, kad bi vam neko to nekako omalovažio, kao da biste ovdje bili mnogo nekako tužni. Pa čak se bojite i nekako da će neko možda htjeti da vas izmanipuliše zbog ovog ovdje, da vas nekako izmanipuliše, da izvrši neku manipulaciju, da vam nešto uzme, otme, kao da postoje svako razne vrste strahova glede toga, jel? Ovdje nekako kao da vas nešto, kao da vam nešto ne dozvoljava, kao da imate neku bol. Naprimjer, dobro pjevate, dobro svirate, ali ovdje kao da imate neki strah, kao da imate neku bol, na primjer, kao da ste imali, na primjer, smrtni slučaj, pa ste nekog mnogo voljeli, pa sad ne želite da svirate, ne želite da pjevate. E,
tako nekako su tu energije, upravo takve energije, ovo je jako dobar primjer, jel? I onda nekako ne želimo više da sviramo upravo zbog te osobe koja više nije s vama, a bila vam je draga i sad vi kao da nekako tu ste se zakljeli, neću ni da pjevam, neću da sviram, zato što mi je neko, jeli, otišao na nebo koga sam volio ili koliko vam je bio drag, ali kao da skrivate neki divan talenat, ali to sve nećete da radite iz takvih nekih energija, zbog drugih ili zbog kajanja nekog ili nekako zbog nekih strahova, zbog nekog unutrašnjeg konflikta. Ovdje kao da smatrate da ćete biti, na primjer, odbijeni, da nećete uspjeti, da, jer ovdje imamo odbijanje nekih molbi, odbijanje studentskih statusa u ovim energijama ovdje. Kao da sve to imate strahove, da ćete biti odbijeni, da nećete biti prihvaćeni, da drugi to neće, da vas neće prihvatiti, da vas neće neku tom što znate voliti ili to prepoznati itd. Kao da puno vas ovdje, svašta nešto vas drži da vi ne izrazite to što imate. Ali kao da je potrebno i krajnje vrijeme da se jednostavno osnažite po cijenu svega i da poduzmete neke promjene. Kao da je krajnje vrijeme da ovi vaši strahovi, ovi vaši ove gluposti, ovo su gluposti, ovo su unutrašnji strahovi, da ne budemo prihvaćeni i tako dalje, kao da trebate to da odbacite napokon i da se pokrenete, što će i biti tako u budućnosti. Ovdje šta god da dobro radite, kao da ćete se pokrenuti. Ovdje čak ćete dobiti i ponudu, neku ponudu, glede toga što znate, što vam dobro ide, i tu će se desiti čak i saradnja. Šta god da dobro radite, da li vi dobro pjevali, dobro nešto, ovdje se dešava jedna ponuda i kao da jednostavno, evo, to je ta vaša kreacija i to je ta odluka da radimo ono što ovdje skrivamo, kao da ovdje jednostavno se to dešava ispod. Kao da ćete prevazići ove neke strahove, konflikte, nešto što je u vašoj glavi, i kao da se odlučujete da idete prema naprijed u te nove kreativne, jeli, podvige. Ovo su nam poslovni podvizi, školski podvizi, šta god ovdje vi dobro vam išlo. Nekako kao da je to i neko u vašoj porodici također, na primjer. Na primjer, rođeni ste da budete doktor. Eto, rođeni ste vi. Ne morate ići ni u školu, vi ste doktor. Nekako rođeni ste za to i to vam jednostavno. I sad vi imate ovdje strahove, jeli, kako ćete, šta ćete, dovoljno samo da se usudite. Ili ovdje jako dobro pjevate, niste završili muzičku školu, ali imate jednostavno šlif jer neko vam je pjevao u porodici već. I vi sad ovdje imate strahove kako ćete vi sad tamo to, jeli, pred publiku i ovo i ono, i da li ćete biti prihvaćeni, nećete li biti prihvaćeni, i onda kad se pokrenete vidjet ćete da ćete doživjeti ovdje jedan uspjeh. I šta god drugo bilo, ovo što skrivate i nešto ljudima da pokažete, a to je nešto baš onako lijepo, čarobno, neki ste alhemičar, nešto jako dobro radite. Šta god da budete radili, pokrenuli, sve što budete pokrenuli se glede toga, sve će vam se završiti uspješno. Ovdje imam jednu divnu kartu. Bilo to škola, posao, šta god da posjedujete, samo je dovoljno da se pokrenete prema naprijed i to ćete nekako da zapamtit ćete kad se pokrenete naprijed, da će vam to donijeti divne, nove početke. I ova karta obećava svaki podvig koji budete uradili, uspješno ćete da uradite. Ovo je uspješnost, ovdje je strast, ovdje smo strastveni za nešto, jeli? I čak ćete imati mnogo ponuda. Na primjer, ako dobro pjevate, svi će nekako vam dati neke ponude, dođi kod mene da sviraš, da pjevaš ili tako. E, takve su ovdje energije, prekrasne energije za kraj. Nekako kao da ovdje vaša značka
je da ste u nečemu posebni, ali vaši strahovi i vaše razmišljanje vas nekako čini da, jeli, da nekako od tog odustajete i da to skrivate. Međutim, nećete to dugo moći skrivati ni od toga odustajati, jer nekako ovaj dar koji posjedujete morat ćete ga pokazati, pa ne možete ga skrivati do kraja života. Morat ćete da ga pokažete i to će da bude vaša značka na reveru, kao da ćete da pokažete koliko ste čarobni. Iz nekog razloga vi ste čarobni i kraj priče, znači, bit će nekako neka čarolija, jeli, nešto što je baš onako poslo u poslu, na primjer, neobično. Jeli. Možda se plašite ovdje konkurencije, da ima tu nešto puno konkurencije, da nećete uspjeti, međutim, nemojte ničeg da se plašite, samo jednostavno se pokrenite se s mrtve tačke i vidjet ćete da vas očekuje uspjeh. Šta god da ovdje radite, čeka vas uspjeh. Dovoljno je samo da se pokrenite s mrtve tačke. Znate kako, sad ima mnogo pjevača, kako ću ja sad, fino ćete, vjerujte mi, znači, bit ćete nekako ovdje, uspjet ćete u tome. Definitivno, svejedno konkurencija ili strahovi zbog konkurencije ovog onog, ništa to ne gledajte, idite za tim što posjedujete, idite s tim naprijed, tako ja to vidim i to će da bude vaša značka na reveru. Karta broj 3. Imamo još kartu broj 4. I karta broj 4. Šta je vaša značka na reveru? Vaša značka na reveru je, imamo prvu energiju. Znate šta? Ovo je jedna osoba, vi ste jedna osoba koja je spretna, spremna i jako je domišljata i vrijedna. Znate, ona odšla u pustinju i pogledajte vi šta je ona našla. Ona je sve živo našla. Našla je jelo i piće i iće i sve živo. Vi ste neko ko je poseban, možete sve sami. To je vaša značka na reveru. Vi možete sve sami. Vi obezbjeđujete u ovoj energiji sve sami. A usto ste neko ko je mnogo jak i neko ko je nekako, znate, ona ima taj zlatni, tu zlatnu maramu na svojoj glavi kao oznaku, znate, da ste nekako snažni, posebni, hrabri, da imate čak nekako i, znate, kažu, plava krv. Vi ste neko koje, na primjer, plave krve. Nekako vaši preci odigraju veliku ulogu što ste vi ovakvi, kao da su vam preci bili ljudi koji su bili, na primjer, bitni, važni, vrijedni, znate, tako ja to vidim, nešto poput, na primjer, begovih porodica i tako nekako i vi ste imali nešto u vašim, vaši preci su imali tako neke, jeli, oznake. Tako ja to vidim. I sada, ovdje imamo karmu. I ovdje nekako imamo sve ono što nas u životu nekako, sve što nam je izazov, sve što nas nekako mami provjerava. I kao da moramo da proživimo sopstvenu karmu. Jel? Karma je sve što nam dođe, jel? Sve što nas zatrefi u životu, dobro, loše, pa onda kažemo to je karma nekako. To jednostavno mora tako biti, to je taj ciklus koji moramo da platimo. Dođe vrijeme pa smo sretni, jeli? Pa onda i to nam je karma, kad smo sretni, vrijeme sreće nam je karma. Pa nam dođe onda vrijeme gdje se ne osjećamo tako dobro, gdje nam se dešavaju loše stvari, pa i to moramo da proživimo džaba i to nam je neka vrsta karme, jeli? Ovdje kao da jednostavno imamo kartu koja nam upravo priča o karmi, kao da mora tako nekako da se dešava. A onda ovdje su ta iskušenja, jel? Naša životna iskušenja i naša karma. Nekako kao da smo tu sami i sve što radimo, radimo sami i to nam je sve nekako to naše životno iskušenje. Znači, život nas iskušava, Bog nas iskušava, veće sile nas iskušavaju. Da budemo nekako tu, jeli,
to nam je karma, suđeno nam je tako da budemo sami i da sve radimo sami. Ovdje imamo žensku energiju koja je razvedena. Ovdje imamo jednostavno, definitivno majčinsku energiju, jer ovdje imamo kraljicu mačeva, vi ste razvedena jedna energija ili nemate jednostavno drugu polovinu džaba. Kako god, bili vi razvedeni ili udovica ili šta god, ovdje kao da ste sam sami. Možda čak imate i dijete, djecu, jer ovo je kraljica novčića, ona se zove majka, supruga, ali uz ovu kraljicu mačeva niste supruga, znači ona oduzima nešto, ona ovdje nam oduzima nam supružnika, na primjer. E sada ovdje imamo jednu energiju, žensku energiju koja je sama, definitivno i sve što radite kao da radite sami, ovdje novine imamo, no možda čitate nekako novine, ili su vam novine bile bitne, važne iz nekog razloga, ne znam, možda s novinama čistite prozore, ili volite da čitate vijesti, volite da gledate vijesti, možda čak nekad volite i novine da uzmete, da čitate novine, tako ja to vidim. E sada, ovo je jedna kraljica koja voli stabilnost, voli sigurnost, jako dobra domaćica, jako dobra kuharica. Ako odgaja djecu, ona svojoj djeci daje i ljubav, a Boga mi im kupi sve ono što oni žele. I onda imamo tu kraljicu mačeva. Kraljica mačeva uvijek nam uzme nešto u životu. Ovdje ste sami kao da vam je oduzela partnera i vi sve što radite, radite sami, vi kao da gledate u ovu kartu karme. Kao da kažete, jednostavno, to je tako trebalo da bude ovdje, to tako treba da bude, to je neka karma, jeli, moja karma, nečija karma, partnerova karma, ovdje neko jednostavno mora da proživi tu karmu i ovdje nam je to životno iskušenje da mi budemo sami i da se dokažemo kao sami, jel, da odgojimo ovdje djecu, da budemo sami, to nam je to životno iskušenje, to je naša ta karma, jeli. I ovdje jednostavno kao da ste jedna energija koja jednostavno nekako, možda vam je potreban malo i odmor, jer ova kraljica obično nekako radi, ona je i zaposlena i svašta radi. I ovdje sljedeća energija kaže možda nekako morate malo da se odmorite. Možda imate radno mjesto koje je vezano negdje za pravdu, jeli, za pravne institucije, za pravdu, za policiju, za vojsku, za ne znam, uglavnom kao da možda za nekog od vas, jer ova kraljica je nekog koji ima uniformu tamo gdje radi, znate. I zato ja to govorim. I ovdje kao da vam je čak potreban nekako i san i odmor, nekako možda biste trebali malo i da se odmorite. I sada sljedeća energija, ovdje kao da imamo energiju koja kaže u ovoj, bukvalno u ovoj karti, ovo, znate, jedan as mačeva. As mačeva kaže živjet razvojen život kad je obična karta. Međutim, ovdje imamo as mačeva koji nam nekako pokazuje, pogledajte, stalno neko nas za nešto napada, jel, ovdje imamo napad i odbranu, definitivno, neko nas napada, mi se branimo, mi nekog napadamo, neko se brani i to kroz neku vrstu komunikacije, ovdje kao da nekako se dešava i komunikacija i jedna karta koja kaže nekako razdvojen život i karta koja kaže kroz komunikaciju mi se moramo nekako tu braniti, jeli, na primjer. Ili ovo je jedna zasebna energija, jeli, sama za sebe. Ovdje imamo razvoj, na primjer, život. E sada trenutno nekako kao da komuniciramo, na primjer, ovdje postoji jedna vrsta komunikacije, ovdje nekako stalno razmišljamo o toj komunikaciji, misli nas vode prema nekom da mi komuniciramo s tim nekim, jeli, osam štapova nam je komunikacija telefonom, mobitelom, komunikacija onako, jeli. E sada, pokret prema naprijed nam je također ova karta. E sada ovdje imamo taj razdvojen život i tu komunikaciju, stalno neki napad, jel, na nas. I ovdje imamo kartu pape. Karta pape kaže stop, znači definitivno ovdje nekako kao da se dešava jednoj komunikaciji, stop jednoj komunikaciji, kao da ne želimo da komuniciramo više s nekim, jeli? A ovdje karta papije nam je jedna karta, on kao da zaustavlja nešto, jeli? Ovdje kao da je kraj, znači
kraj nekom braku, bračnom stanju, jer ovdje imamo jel, parove, par, i papa kaže stop. Ovdje definitivno stop i komunikaciji sa nekim bivšim partnerom. Ovdje kao da zaustavljate komunikaciju, kao da ne želite ni da komunicirate. Ovdje postoji razvojen život, ali i komunikaciju želite da ta komunikacija nestane, kao da ne želite više s ovim nekim da komunicirate. Jeli, s ovim bivšim, kao da ne želite komunicirati. Jer zašto? Ovo nam je karta koja kaže... Ovo nam je jedna karta koja kaže car. Car nam je neko ko je stariji možda od vas, a to je supružnik, jel, suprug uz ovu kartu pape. To nam je suprug, jel, otac, suprug, tako nam se zove ova energija. Neko ko je možda stariji od vas, ne znam, godinu, dvije, pet, nebitno je, ali ovdje imamo kraljicu novčića, ona je mlađa od, od cara, jer ona je uvijek malo mlađa od cara. I sada ovaj car ovdje, kao da pogledajte kako on tu nekako uživa, jel? Ovdje imamo neke papire, jeli, možda čak razvod, jeli, ovdje imamo te papire ispred njega i on ovdje kao da jednostavno, jel, želi jednostavno da... da mu se udovolji, da mu bude udobno. Jel? On želi nekako neku udobnost, da mu bude nekako udobno. Tako ja to vidim. E sada, ovaj kralj je mogao biti neko, ovaj car je mogao biti neko, na primjer, ko vas je nekako manipulisao u toj ljubavi, ko je imao čak ovdje nekako... energiju manipulacije, ovdje imamo mađioničara. Hladan jedan mađioničar, pogledajte vi njega. I komunikacija mu je hladna, jeli? Hladan, on mrtav, hladan tu stoji nekako. Ali je zastrašujući nekako tu jedan mađioničar, jeli? Ova energija vas je mogla nekako manipulisati kao da je, on voli samo sebe, evo, da njemu bude dobro, da ugodi sebe. Da njemu bude dobro ovdje, kako je vama... ovoj osobi kao da nije bilo bitno kako je vama, jer ovdje nekako on želi da se njemu daje ljubav. Njemu se sipa čašica ovdje i on pije, on je obuven, vi ste bosi, ovdje je neko drugi bos, vi ste bosi. Kogod mu je davao vrijeme, ljubav, šta god, on je samo uzimao i nije ništa uzvraćao, jer on ovdje ne sipa sebi čašicu, jel, ljubavi, jel, ona tu, to ne radi, ona sipa samo njemu, samo se u njega ovdje nekako ulagalo. Mogao je biti nekako jedna muška energija koja želi samo da njemu bude dobro, a drugima kako je, to je nekako nevažno, nekako je nebitno. Ova energija je mogao biti neko čak ko, imamo ovdje tri kraljicu čašica. Ovo je mogla biti energija čak koja nekako je imala i druge dame najiskrenije pored sebe. Druge dame pored sebe i vi ste ga samo nekako čekali. Jel? Mogao imati druge osobe pored vas. Tri čašice su druženje, kao da je stalno nekako bio negdje u nekom društvu, ženskom društvu, neko druženje. Ovdje ta tri štapa također nekako idemo, jeli, prema naprijed idemo tamo negdje u to druženje. Ovdje neko na ovoj karti je tako oslikano, neko čeka. Ovdje neko čeka dok se neko drugi druži. Jeli. Ovo možete biti vi ili čak neka druga energija, druga ženska energija koju je on nekako išao i s kojom se tamo nekako družio najiskrenije. I to nekako kao da je vaša značka na reveru, kao da ste ovdje jednostavno imali jednog partnera u braku gdje ste morali sve sami i dan danas nekako morate sve sami da radite, da završavate. Ovdje kao da vam je partner imao neko iskušenje i to je jednostavno sada tako, takva karma, je li ta karma, kao da
vam je napravila da vi morate biti nekako glava porodice, morate sve sami, zato što vaš partner ovdje nekako je jako sebična jedna energija, želi samo da se njemu udovoljava, samo da se on voli, da se njemu titra i tako dalje. I kao da je ovdje čak bio i u nekom drugom društvu. I ovdje imamo ta dva štapa, kao da razmišljate nekako da donesete neku odluku, ili ovdje jednostavno donosimo jednu brzu i kvalitetnu odluku, odlučujemo se kojim ćemo putem ići u životu. Možda ste se čak odlučili kojim ćete putem da idete u životu, i ovdje kao da posmatrate upravo na ove karte koje kažu ovdje neko je jednostavno imao više društva, više osoba za u druženju ili za druženje, dok je neko drugi samo čekao i iščekivao. I ovdje kraljica vodina može, na primjer, opisivati i vas. Vi ste neko ko je ovdje usamljen u emociji i neko ko čeka dok se neko drugi tu, na primjer, družio. Ili možete biti jako voljena osoba u društvu. Vi kao da vas vaše drugarice mnogo voli, kao da ste mnogo povjerljiva jedna energija, i kao da vas vaše drugarice, drugovi, prijatelji, nebitno, mnogo voli, zato što ste jedna kraljica, na primjer, emocije, i to nam karte mogu nekako poručivati, ali ovdje najviše nekako vidim da ova muška energija je već nekako ima još nekog u ljubavi. I vi ste ovdje majka, supruga i majka koja radi sve sama, znači sve radite. Sve što radite, radite sami, jer ovdje gledate ta karma zbog nekako nečijeg tog izazova, tako ja to vidim. Karta broj 4, tako ja to vidim. Ali ovdje ćete da definitivno donesite neku brzu, neku kvalitetnu brzu odluku. I u dva štapa idemo dalje, odlučujemo se kojim ćemo putem ići u životu. Tako ja to vidim. Vi još nekako posmatrate na to sve, ali definitivno odluka ovdje jednostavno stoji, da će se donijeti neka odluka i kojim putem idemo u našem životu. Tako ja to vidim. Karta broj 4, sretno i sve najbolje. Ja vam svima želim sve najljepše. Tema nam je značka, i to je nekako visilo na vašem revijeru. Karta broj 4. Hvala za preglede, hvala za lajkove i do sljedećeg gledanja. Sretno svima.